Protiv Ciglenice kuglači Slavonca iz Bukovlja morali su tražiti pobjedu kako bi si kolo prije kraja produžili nadu za ostankom u prvoj B-ligi Sjever. Ekipa trenera Zlatka Valića ima ta dva boda prednosti u odnosu na jedinog konkurenta Zabok, te im je u posljednjem kolu dovoljan i bod u Zagrebu kod Obrtnik Torbara za ostankom u ovom rangu natjecanja. Čak i poraz u posljednjem kolu Slavonac ostavlja u ligi u slučaju pobjede Zaboka u Bjelovaru kod Cirele, koja već ispala iz lige. Međutim, u tom slučaju odlučivaće razlika u poenima. Da ćemo ostati u ligi još nije ništa sigurno, jer imamo sad ta dva boda prednosti, odnosno na Zabok. Zadnje kolo će se odlučiti, ako su nas sad šanse u biti velike i samo teoretski još ne možemo ispasti. Već nakon prvog para kuglači Slavonca iz Bukovlja imali su vodstvo 2-0, budući su Stipan Lijović i Zlatko Valić svaki osvojili po ekipni poen. Njih dvojica napravila su razliku od ukupna 74 čunja prednosti. Gosti iz Ciglenice nakon drugog para uspjeli su ukupnu razliku u čunjevima malo smanjiti na 50, zahvaljujući Luki Del Ponteu. Tako je uoči posljednjeg para domaći Slavonac imao vodstvo 3-1 i vrlo dobru zalihu u čunjevima. Izdvojimo da je u drugom paru za sastav iz Bukovlja nastupio povratnik nakon ozljede Anto Kovač, koji je s 532 oborena čunja osvojio ekipni poen. Posljednji domaći par, Robert Marić i Zvonimir Jurišić, odradio je odličan posao, te su ukupnu razliku u čunjavima povećali na konačnih 106. Osim toga, Marić je osvojio ekipni poen s 571 srušanim čunjem, dok je igrač utakmice bio Zlatko Valić s rezultatom od 577 oborenih čunjeva. Danas smo potvrdili da imamo kvalitet, vratio nam se kapetan, dao nam je tu dodatnu sigurnost. Zlatko Valić odigrao svoju jednu najboljih utakmica na domaćem terenu, dobro igrao gostima, malo lošije doma, ali danas odigrao i on, potrefilo se zapravo 4 dobra igrača, odigrala utakmicu uz dobar suport ostale dvojice i rezultiralo je pobjedom. Ja se nadam da će ovo biti dostatno za ostanak u prvoj B ligi. Pa evo, danas nam se vratio naš kapetan i on je dao neku sigurnost u igri, odigrao je on ovo mu je druga utakmica u ovoj polusezoni. Odigrao je, noga ga boli, odigrao je 532, donio je bod, poen je donio, tako da neku sigurnost nam je uneo u igru. Pa odigrao sam danas, nakon duže vremena, odigrao sam novo, uglavni dobro, vani igram super, imam dobar prosjek, međutim ovdje mi je do sad bilo problem. Evo, danas se poklopilo, odigrao sam dobro. Kod Ciglenice, koja napušta ligu, po jedan ekipni poen izborili su Vedran Bohatka i spomenuti Luka Del Ponte, koji je s 555 oborenih čunjeva imao najbolji učinak kod gostiju. Nema šansi, nije bilo ni prije ove utakmice nekih šansi ovoga. Biti, mi smo zadovoljni sa sezonom, mi smo i ušli u ovu ligu da biti prvenstveno da se kupimo neko iskustvo za dalje ovoga. Igrački nemamo taj kadar za UB, za taj rang. Tako da biti nemamo za čim žaliti, odigrali smo dobru sezonu i još jednu utakmicu imamo do kraja, probat ćemo to pobijediti kod kuće i to je to. Prema tome, Sirela iz Bjelovara i Ciglenica ispadaju iz lige, dok će nakon posljednjeg kola biti poznato hoće li im se pridružiti Zabok ili Slavonac iz Bukovlja, koji ima velike izglede i sljedeće sezone biti među prvo beligašima skupine Sjever.